Zlatna brazda. Emisija s dugom tradicijom. Svake nedjelje u 7 sati. Emisija o poljoprivredi i za poljoprivrednike. Zemlja, selo, ljudi, tradicija, baština. Zlatna brazda. Emisija o poljoprivredi i za poljoprivrednike. Graševina je bijela sorta grožđa istoimenog vina. Pretpostavlja se da je porijeklom iz Srednje Europe, ali se toliko udomaćila kod nas da ju mnogi smatraju autohtonom sortom. Naime, u Hrvatskoj je to najpopularnija bijela sorta i najzastupljenija sorta općenito u hrvatskim vinogradima, a Kutjevo mnogi zovu svjetskom prijestolnicom graševine. Turistička zajednica grada Kutjeva i udruga Kutjevački vinari predstavili su bogat program ovogodišnjeg festivala graševine, koji se održava pod pokroviteljstvom grada Kutjeva, a počinje 20. svibnja s ocjenjivanjem uzoraka graševine i 21. svibnja danom otvorenih podruma. Mi na početku emisije razgovaramo s Krunoslavom Sontakijem, predsjednikom udruge Kutjevački vinari. Imamo najavu festivala graševine koji se ove godine konačno održava u punom kapacitetu. Pripremili smo bogat program. Što se tiče udruge Kutjevački vinari, koje su zajedno organizator s gradom Kutjevom i turističkom zajednicom grada Kutjeva, mi smo pripremili više stručni dio koji ne znači da nije zabavan, znači imamo i zabavni program. Festival zapravo započinje 20.5. sa ocjenjivanjem uzoraka graševine. Znači, bit će preko 100 uzoraka graševine iz cijele Hrvatske, čak i nešto iz susjednih zemalja. Komisija na čelu sa profesorom Edijom Maletićem, bit će 21 ocjenjivač u 3 komisije. Očekujemo vrlo žestoku konkurenciju i znači šampioni će se dodjeljivati za svježe graševine, odnosno berbe 2021. za odležane graševine i za graševine koji su predikati. Zatim sljedeći dan, kao svojevrsna najava festivala, 21.5. organiziramo dan otvorenih podruma u Kutjevačkom vinogorju. Znači, 10 vinarija će sudjelovati i posjetitelji će moći putovati od jedne do druge vinarije kao svojevrsni pop crawl Kutjevačkog vinogorja. To je jedan događaj koji smo već lane u ovim epidemijskim uvjetima organizirali i pokazao se kao jako dobar. A koliko će to biti lakše od ove godine u antipandemijskim uvjetima, to jest bez pandemijskih uvjeta, što mislite? Pa čak što se tiče organizacije, nama je i teže, ali veselimo se većem broju posjetitelja, svakako. Zatim 4.6. u dvorcu Kutjevo organiziramo 3 radionice na temu graševine. To smo organizirali na način da imamo jednu temu pjenušci na bazi graševine, druga tema je Kutjevački Grand Cru, odnosno jedan profil Kutjevačkog vinogorja odležanih graševina po istaknutim položajima. I zadnja radionica će biti vezana uz arhivu, nazvali smo je Nacionalno blago, a odnosi se na graševine Slavonije i Hrvatskog Podunavlja. Skupili smo impozantan broj uzoraka i kušamo graševine stare i do 70 godina. Prvi festival je bio 2007. Znači uvijek u organizaciji Kutjevačkih vinara i grada Kutjeva. Kažem, prošle godine nismo imali ovaj zabavni dio na trgu graševine, ove godine će on biti. Nakon radionica u dvorcu Kutjevo imamo to jedan novi događaj koji smo pripremili, zove se Salon ocjenjenih vina, gdje ćemo kušati sve uzorke koji su pristigli na ocjenjivanje. Znači, posjetitelji će u ovom impozantnoj rezidenciji dvorca Kutjevo moći kušati uz jednu ugodnu zvučnu kulisu 100 najboljih graševina u Hrvatskoj. Što kažu stručnjaci, predviđaju li kakve će biti graševine ove godine? Pa 2021. znači 20. i 21. su bile odlične godine za razliku. Ove, kad maknemo epidemiju i ova sva događanja, znači mi smo imali jako dobre vinogradarske godine, s tim da je 21. imali smo oštećenje od tuče, ali ovo što je ostalo je stvarno dalo jako dobru kvalitetu. Kako se odvija ove godine, kako to sve ide, jesu li vam vremenske prilike išle na ruku? Pa evo, ova godina za sad ide jako lijepo, malo vegetacija kasni, imali smo jedan hladni period, ali stigli smo obaviti sve radnje u vinogradu za sad i nadamo se naravno uvijek još bolje godine nego prošle. Je bilo možda mrazeva nekih, to znamo da uvijek zadesi vinare. Pa nije, znači na vinovu lozu ove godine nije utjecao mraz. Zlatna brazda. Zabavni program u sklopu ovogodišnjeg festivala graševine u Kutjevu predstavila je Anita Majstorović, voditeljica turističke zajednice grada Kutjeva. Nadamo se da će
ove razne aktivnosti koje smo pripremili ove godine privući velik broj posjetitelja. Naš program počinje ocjenjivanjem vina, što je 20. svibnja. Program se nastavlja prvo u petak 3. lipnja izborom vinske kraljice, jedna manifestacija zabavnog karaktera koja je prije bila tradicija, jedan niz godina nije se održavala, evo zadnji izbor bio je 2019. Ove godine opet smo odlučili u organizaciju izborom vinske kraljice na našim internetskim stranicama kao i na društvenim mrežama grada Kutjeva i turističke zajednice objavili smo javni poziv za sve interesirane djevojke, naravno punoljetne, za prijavu, tako i ovih putem pozivamo ih da se prijave i naravno za sve sudionice osigurali smo vrijedne nagrade. Zatim sljedećeg dana, 4. lipnja, program počinje ovdje u dvorcu vinske radionice od 17 sati na Trgu Graševine. Kreće zabavni program u organizaciji turističke zajednice grada Kutjeva, gdje će biti postavljeni štandovi izlagača od vinara, lokalnih proizvođača, obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava pa sve do izlagača rukotvorina. U istom terminu započinje jedna aktivnost pod nazivom Vinski maraton. Vinski maraton je jedna aktivnost, znači, gdje se zainteresirani prijave putem prijavnice, sve informacije imate na webu, znači oni dobiju plan utrke, obilaze naše vinarije, kutjevačke vinare, tom rutom koja je obilježena i zatim se vraćaju na cilj. Zanimljivost je da nije pobjednik onaj koji prvi dođe do cilja, već onaj koji ima najviše promila. A sad vremena kasnije, aktivnosti za naše najmlađe, a to je dječja utrka traktora i dodjela nagrada. Također na stranicama smo objavili javni poziv za prijavu na obje aktivnosti. I ovim putem još jednom pozivamo roditelje da prijave svoju djecu na dječju utrku traktora, a roditelji da se prijave na vinski maraton. Ono čemu se posebno radujemo, a to je nešto bez čega nijedna manifestacija ne može biti potpuna, a to je glazbeni dio programa. Tako nam ove godine u goste dolazi po prvi put u Kutjevo glazbeni izvođač, velika glazbena zvijezda naših prostora, to je Željko Samardžić, za kojega vjerujemo da će privući broj posjetitelja. Koncert nam započinje u 21 sat na centralnom mjestu događanja, to je naš Trg Graševine u Kutjevu. Rekla je Anita Majstorović, voditeljica turističke zajednice grada Kutjeva. Zlatna brazda. Vraćamo se u emisiju gdje razgovaramo s Krunoslavom Sontakijem, predsjednikom udruge Kutjevački vinar, jednim od organizatora festivala Graševine koji se bliži, a razgovarat ćemo o radionicama koje će se održavati u dvorcu Kutjevo 4. lipnja. Evo, recite nam koje su to radionice i možemo ovako proći što će pojedina radionica donijeti. Pa evo, za sve ljubitelje Graševine u zaštićenom spomeniku graditeljske baštine dvorcu Kutjevo organizirali smo 3 radionice pod nazivima, evo sad ću vam točno reći, Nemirne Graševine, moderator Tomo Jakopović, naš sommelier. Skupili smo sve pjenuće na bazi Graševine koje postoje u Hrvatskoj kako bi dobili odgovor kakva je Graševina kao baza za pjenušac. I na toj radionici ćemo zapravo poznati Graševine u najromantičnijem izdanju. Što bi vi rekli, kakve su Graševine kao bazno vino za pjenušac? Pa evo, do sad u Hrvatskoj smo uspjeli skupiti negdje 7-8 uzoraka koje ćemo donijeti. Također ćemo imati jedan uzorak jednog francuskog pjenušca kako bi usporedili kakva je zapravo Graševina na bazi pjenušca. Mi smatramo da ima potencijal, postoje vinari koji se već dugi niz godina bave s tim i postižu značajne rezultate. Evo, možemo preći na drugu radionicu, ona se zove Kutjevo Grand Cru, evo možemo malo o tom. Znači, Kutjevo Grand Cru je jedna vrlo zanimljiva radionica koju smo sveli na, znači, tema je Kutjevačko vinogorje. Zanimljiva informacija da je Kutjevačka Graševina 1976. postala prvo vino sa zaštićenim geografskim podrijetlom na prostoru te regije, vinske regije kontinentalne Hrvatske, koja je tada jel bila. U zadnjih 10 godina sve više kutjevačkih vinara prezentira sva vina prema lokacijama na kojima se vinogradi nalaze. Stoga smo organizirali grandiozan profil kutjevačkog vinogorja sa odležanim graševinama razvrstanim prema izabranim kutjevačkim položajima. Evo, što to čini Kutjevo prijestolnicom u Graševine, koje su se to mikroklimatski uvjeti poklopili? Znači, Graševina je kod nas, mi ju smatramo autentičnom sortom, glavnom sortom kutjevačkog vinogorja sa preko 60% zasađenih vinograda
a sad imamo i našu kutijačku selekciju, znači loze koje su izabrane iz našeg vinograda i po prvi puta imamo nešto svoje. To je ono što smo htjeli s time postići, autentičnost. Što se tiče radionice Kutjevo Grand Cru, Grašina je pokazala zašto se ona ovdje najviše sadi i postiže najbolje rezultate, upravo ta klima, odnosno mikroklimatski uvjeti, južno osunčane padine, krndije i papuka stvaraju jednu klimu koja Graševini savršeno odgovara u pogledu alkohola i kiselina, postiže savršeni balans. Također, zadnja radionica, vrlo, da ne kažem skupa, ali vrlo zanimljiva i do sad nazvali smo je nacionalno blago, jer to je do sad najimpresivniji vremeprolov u povijesti graševine ikada. Ovakvu selekciju graševina i s paučinom sakrivenih podruma deseta hrvatskih vinarija niste ni pomislili kušati na jednom mjestu. Uvjerit ćete se da je graševina vino koje ne stari. Tu ćemo otkriti graševine koje su stare i do 70 godina. Što bi rekli, kako izgledaju na nepcu te graševine koje su stare i do 70 godina? Graševina, osim ovih karakteristika koje sam već rekao, a to su da ovdje jako dobro uspijeva taj idealan balans kiseline i alkohola, upravo to ono što graševini daje i dugovječnost. To smo se uvjerili mnogo puta, a u ovoj radionici, znači, i mi neki vinari nismo probali takav impozantan slijed graševina. E, recite nam za kraj ovaj festival graševine, koliko je to potrebna manifestacija za ovaj kraj, budući da morate vi kao Kutjevo brendirati graševinu, koliko je to dobar put prema tome. I napokon su prošli pandemijski uvjeti, pa će doći vjerojatno više turista. Cilj festivala je promocija graševine kao nacionalne sorte, odnosno glavne sorte kutjačkog vinogorja. Ne smijemo zaboraviti tu i, znači, cijelu našu vinsku regiju kontinentalne Hrvatske, Slavonije i Hrvatskog Podunavlja. Dve radionice, znači i ove graševine na bazi pjenušaca i arhive smo zapravo rasporedili kroz cijelu tu našu vinsku regiju kako bi promovirali ne samo kutjačko vinogorje nego i cijelu Slavoniju. Također tu nam puno pomaže i naša glavna regionalna udruga Graševina Kroatika koja je i suorganizator tih radionica. Ono što je krajnji cilj kao promocije graševine kao jedne sorte koja na ovom prostoru postiže zapravo najbolje rezultate u svijetu. Eto, nadamo se da ćete uspjeti u tome, vjerujemo da hoćemo, sretno sa ovom manifestacijom i hvala na razgovor. Hvala lijepo. Zlatna brazda. Emisija s dugom tradicijom. Svake nedjelje u 7 sati. Zlatna brazda. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.